Dobar vam dan, cijenjeni gledatelji. Vrijeme za našu središnju informativnu emisiju iz koje ovoga puta izdvajamo sljedeće teme. Grad Osijek trenutno sufinancira obnovu 10 pročelja u secesijskom nizu. Jedno od njih završeno i predstavljeno javnosti. Zahvaljujući Europskom odjelu američkih oružanih snaga na Vukovarskoj mitnici niknuće nova zgrada vrtića. Đakovačko-osječka nadbiskupija i grad Vukovar bit će domaćini za 30.000 mladih iz čitave Hrvatske na 10. susretu Hrvatske katoličke mladeži. Grad Osijek u prošloj i ovoj godini u proračunu je osigurao ukupno 5 milijuna kuna za sufinanciranje obnove pročelja na zgradama iznimne kulturne i povijesne vrijednosti. U takozvanom secesijskom nizu od središta grada do tvrđe tim će sredstvima biti sufinancirana obnova 10 pročelja. Na većini su radovi još uvijek u tijeku, no neka su završena. Javnosti je predstavljena obnovljena zgrada Županijskog državnog odvjetništva. Osječkom secesijskom nizu malo po malo vraća se stari sjaj. Među 10 obnovljenih pročelja ili onih na kojima su radovi u tijeku je i ovo netom dovršeno. Zgrade Županijskog državnog odvjetništva, rezultat zajedničkog projekta Ministarstva pravosuđa i grada Osijeka. Grad je u ovome sudjeluje sa 299,99, daće jednu kunu pa za okruži 300 tisuća kuna, dok je ministarstvo 535 tisuća kuna. To je, nije prevelik novac, ali je prekrasan učinak i zbog toga je neizmjerna vrijednost ovoga što obnavljamo i radimo. Zgrada Županijskog državnog odvjetništva obnovljena je po svim pravilima ekološke učinkovitosti, što će rezultirati ne samo nižim režijskim troškovima, već i ugodnijim uvjetima za rad. Svjedočimo rezultatu jedne vrlo kvalitetne suradnje između državnog tijela Ministarstva pravosuđa i grada Osijeka, i u Ministarstvu pravosuđa potičemo ovakvu vrstu suradnje zbog toga što nam omogućava da kvalitetu infrastrukture podižemo na veću razinu i prije nego što se ostvare financijski uvjeti u državnom proračunu. Ova zgrada je posljednji put obnavljana 70. godina kada je tvornica Mara preselila u Strossmayerovu ulicu, i evo sad, dakle, u suradnji Ministarstva pravosuđa i grada Osijeka dobili smo još jedno lijepo pročelje. Ono što želim poručiti ispred Ministarstva pravosuđa je da ministarstvo, osim što pomaže na obnovi fasada i zgrada, velike napore, znanje i trud ulaže i na unutarnje uređenje. Zgrada državnog odvjetništva tek je jedna u nizu onih u sklopu secesijskog niza, čija se obnova sufinancira u partnerstvu grada i javnih institucija ili pak angažmanom suvlasnika stambenih objekata. 3-4 su već završena, ali 10 koji mi sufinanciramo, i to na razini od 2,5 milijuna kuna u prošloj godini, i u ovoj godini spomeničke rente također na razini od 2,5 milijuna. Ono što je najvažnije, secesijski niz se ovdje dalje razvija. Rekla je gospođa, prekrasno će izgledati sud, a i nasuprot suda još radimo 3 objekta, bolnica i još jedan gdje sudjeluju privatni stanari. Osim novih secesijskih pročelja, samo središte grada će u skoroj budućnosti dobiti potpuno novi hortikulturni identitet, jer pred vratima je realizacija velikog europskog projekta. Možda je ovo prilika ovdje da kažemo nasuprot nas da smo dobili projekt na razini od 2 milijuna kuna za uređenje parka Sakuntale, i cijeli ovaj središnji dio grada Osijeka dobit će jednu sasvim novu vizuru, i to je dokaz da nismo zaboravili poslije rata ono što je uništeno, učiniti lijepim i pokazati da smo grad koji ima veliku tradiciju. A zasigurno najveće bogatstvo te tradicijske ostavštine je Osječka tvrđa, za čiju je obnovu u prvoj fazi već osigurano 66 milijuna kuna. Problem podkapacitiranosti dječjega vrtića na Mitnici pomoći će riješiti Europski odjel američkih oružanih snaga, koji je u izgradnju nove zgrade vrtića tik do postojeće investirao gotovo 5 milijuna kuna. A za kvalitetnu igru na otvorenome vukovarskih mališana pobrinula se gradska uprava obnovom još jednog dječjeg igrališta. Dječji vrtić na Mitnici trenutno polazi 125 vukovarskih mališana. Već godinama ta brojka višestruko premašuje stvarne kapacitete, zbog čega su mnogi roditelji bili primorani svoju djecu upisivati u vrtiće u drugim dijelovima grada, sve dok problem nije prepoznala i odlučila riješiti američka vojska. Gdje je grad Vukovar participira samo za vrijednost PDV-a, znači za 25%, ukupna vrijednost investicije je oko 5 milijuna kuna. Međutim, puno važnije od toga jeste zapravo činjenica da ćemo sa ovom nadogradnjom i više nego udvostručiti samu površinu
odnosno prostor vrtića na Mitnici, a sa time ćemo naravno dobiti i udvostručenje smještajnih kapaciteta. Pogled prema gradilištu na kojem je izgradnja novog vrtića već u poodmakloj fazi. Prostirat će se na više od 700 četvornih metara, a s postojećom zgradom vrtića bit će povezan hodnikom, te tako tvoriti jedinstvenu cjelinu. U ovome novom dijelu su planirane pet prostorija za smještaj djece, odnosno pet skupina. Plus tim projektom je jednako tako obuhvaćena i rekonstrukcija, odnosno uvođenje novih pogona za grijanje, odnosno kotlovnica. Pa će male polaznike već u lipnju ove godine dočekati vrtić izgrađen po najmodernijim standardima, a da bi vukovarski mališani bili u prilici i vrijeme koje ne provode u vrtiću iskoristiti za igru na otvorenom, brinu se gradovi prijatelji i gradska uprava koja je u Petrovaradinskoj ulici predstavila novo postavljeno dječje igralište. Pogotovo me se dojmilo, evo baš i komentiramo što je sva igrala su, odnosno većina njih u drvetu i stvarno su nekako istopljena s prirodom, odaju taj dojam topline. Tako da je stvarno riječ o jednom lijepom igralištu koje smo evo ovdje instalirali zahvaljujući donaciji našeg grada prijatelja, grada Dubrovnika, donaciji vrijedne 85.000 kuna. Mališani pritom nisu mogli sakriti oduševljenje što je njihovo naselje dobilo jedno ovako moderno igralište. Meni se sviđa kada se napravilo, zato što je ovo moja ulica, ja tu živim i svaki dan idem na ovo igralište. Što ti se najviše sviđa na ovom igralištu? Vrtuljak i tobogan. Kad se spuštaš na tobogan, juriš kao vjetar. Na kojim ćete se igralima najviše igrati? Na klackalici. Ali vrtuljak i dalje najbolji, ha? Mhm. Iako je ovo već šesto obnovljeno dječje igralište, samo u ovoj godini, na tomu se ne planira stati. Trenutno imamo na 56 lokacija dječje igralište, što u gradu, što u prigradskim naseljima. Više od pola je trenutno obnovljeno, nekih desetak godišnje. Što novo postane, što novo saniranih igrališta, tako da vjerujemo u sljedeće 4 godine da će sva igrališta biti u potpunosti nova ili sanirana. Prvo, već idućeg tjedna, novi vrtić i nova igrališta nisu tek obična ulaganja u infrastrukturu. Riječ je o ulaganjima u vukovarsku budućnost. Đakovačko-osječka nadbiskupija i grad Vukovar bit će domaćini za 30 tisuća mladih iz čitave Hrvatske na 10. susretu Hrvatske katoličke mladeži. Susret će biti održan ovoga vikenda u subotu u župnim zajednicama, dok se u nedjelju program seli u Vukovar. 10. je ovo susret Hrvatske katoličke mladeži, a drugi koji će biti održan na području Đakovačko-osječke nadbiskupije nakon onog osječkog 2002. U međuvremenu je susret prerastao u dvodnevni, a program će za mlade biti doista bogat. Nakon dolaska u subotu bit će raspoređeni u župne zajednice i obitelji kod kojih će noćiti. Oko 16 sati počinje župni program koji se sastoji iz 3 dijela. Ima katehetski dio na temu susreta Krist, nada naša. To je jedna kateheza koja vodi prema tome da se upoznaju, jer mi po župnim zajednicama imamo 300, 400, 500 pa i 700 u nekim župama mladih gostiju i onda još domaći mladi iz župne zajednice. Nakon toga uslijedit će kulturno-zabavni dio koji je zamišljen za odmor i opuštanje te eventualnu večeru. I onda na večer je molitveno bdijenje negdje otprilike od 8 sati pa do 10. To je molitveno bdijenje po župnim zajednicama i nakon toga bi trebali se vratiti u obitelji na noćenje. U nedjelju program kreće od 9 sati s memorijalnog groblja u Vukovaru. Da ćemo ondje započeti molitveno slavlje, iskazati poštovanje prema poginulima, prema žrtvama civilnog rata na groblju u Vukovaru i potom se u procesiji molitvi uputiti prema mjestu održavanja središnjega euharistijskog slavlja. To je u dvorištu dvorca Elc. Popodne je rezervirano za obilazak grada i programe na različitim lokacijama za kojim je osiguran autobusni prijevoz. Gradonačelnik Vukovara mišljenja je kako je to veličanstven događaj za istok Hrvatske. Siguran sam da će mnogi i većina zapravo tih mladih ljudi otići sa lijepim uspomenama i sjećanjima i na grad Vukovar, ali u svakako ono za što nema dvojbe da će otići osnaženi i porukom koju će na neki način primiti kroz samu Euharistiju, ali
i kroz osobitost grada Vukovara kao jednog posebnog grada, mjesta. Tema ovogodišnjeg susreta je Krisna Ada naša, a cilj je bio, kažu organizatori, povezati povijest kroz simbol grada Vukovara i budućnost, što su zasigurno mladi. Na neki način to smo saželi u tu jednu riječ nada. Nada koja je nama vjernicima krepost za kojom idemo, koja je doista nešto što trebamo učvršćivati u sebi i moliti Boga da nam je učvrsti, a isto tako i ona nada koja je pokazana kroz svu povijest, koja je pokazana i u Domovinskom ratu na poseban način, ljudi koji su se borili jer je njihova nada doista bila da je sutrašnjica nešto bolje, da je sutrašnjica nešto ljepše, da je sutrašnjica doista nešto za čega se isplati pa i ginuti i umrijeti. Prijavljenih mladih za sada je 29.000, no u nadbiskupiji očekuju da će ih biti i više jer još uvijek ima upita za priključivanjem. Kandidat za gradonačelnika Osijeka stranke Promijenimo Hrvatsku je Jurica Jukić, koji je predstavio osnove svog političkog programa. Reindustrializaciju te ulaganje u energetski sektor i poljoprivredu, što bi trebalo rezultirati povećanim priljevima u gradsku blagajnu. Svoju politiku planira provesti uz potporu koalicijskih partnera. Stranaka Milan Bandić, 365 i Naprijed Hrvatska. Potpisivanjem koalicijskog sporazuma stranaka Promijenimo Hrvatsku, Bandić Milan 365 i Naprijed Hrvatska, zaključena je suradnja koja je rezultirala kandidatom za gradonačelnika Osijeka, Juricom Jukićem, koji je predstavio svoj program. Napredak Osijeka vidi u investicijama u energetici, poljoprivredi i industriji, koje će dovesti do otvaranja novih radnih mjesta. Povećanjem proračuna grada omogućit ćemo da grad Osijek vodi svoju samostalnu pronatalitetnu politiku. Isto tako, povećanjem proračuna grada doći do toga da ćemo moći skrbiti za umirovljenike, stare i nemoćne. Jedan od projekata koje ova koalicija obećava je besplatan javni prijevoz za umirovljenike te otvaranje novog doma za stare i nemoćne, jer su kapaciteti namijenjeni tom tipu zbrinjavanja u Osijeku nedostatni. Što se tiče projekata u energetici, u planu je i realizacija energane. Gradit će se energana u gradu Osijeku, imamo projekte, već gotove projekte napisane za razvoj poljoprivrede i industrije u gradu. Otvorit će se, kažem, veliki broj radnih mjesta. Ta radna mjesta će biti nadprosječno plaćena iz razloga što će biti financirana iz sredstava Europske komisije i bit će jednim dijelom orijentirana i na Europsku uniju. Kandidat za gradonačelnika Jurica Jukić, koji dolazi iz stranke Promijenimo Hrvatsku, predstavio je i svoje zamjenike. Moji zamjenici dolaze iz stranke koalicijskih partnera, stranka Milan Bandić 365, kandidat za dogradonačelnika je gospodin Branko Bogdanović i gospođa Nataša Surla-Luš, kandidatkinja stranke Hrvatska naprijed. Otvaranje nekoliko tisuća novih radnih mjesta i pronatalitetna politika financirana iz gradskog proračuna temeljni je cilj koji ova koalicija želi ostvariti u iduće 4 godine i na taj način spriječiti odlazak mladih ljudi u druge dijelove Hrvatske i svijeta. Poznato je tko će biti zamjenici osječkog gradonačelnika u slučaju izborne pobjede Mosta nezavisnih lista. U utrku s Miroslavom Šimićem idu osječka pravnica Sanja Mišević te neovisni ekonomski stručnjak Željko Požega. Pobjede li, najavili su uštedu reorganizacijom gradske uprave, usmjeravanje sredstava u poduzetništvo te tek potom dizanje komunalnog standarda grada. Čelnici Mosta nezavisnih lista u Osijeku su predstavili svoje kandidate za zamjenike gradonačelnika Osijeka, na koje pak mjesto pretendira Mostov Miroslav Šimić. Izlaganjem popraćenim slajdovima predstavio se neovisni ekonomski stručnjak Željko Požega, koji u kontekstu prilika u kojima se Osijek nalazi istaknuo da njega više od politike zanima posao. Dozvolite prije svega da se zahvalim Miroslavu Šimiću i timu ljudi oko njega, jer su zaista bili uporni u tome da im se pridružim i na koncu sam to odlučio. Ja ostajem dakle neovisan, nisam političar, teško da ću to i postati, međutim zanima me posao, ovo vidim kao jedan posao koji treba obaviti i ako građani to prepoznaju, spremni smo ga svi zajedno obaviti. Pobjede li, najavili su uštedu reorganizacijom gradske uprave, usmjeravanje sredstava u poduzetništvo, a tek potom uređenje grada. Grada koji je pak 92. kao izbjeglicu prigrlio Sanju Mišević, kako je to istaknula predstavljajući se kao kandidatkinja Mosta za zamjenicu osječkog gradonačelnika. Mišević je trenutno državna tajnica u Ministarstvu pravosuđa. Držim da smo svi mi nekim dosadašnjim svojim životima i karijerama pokazali da znamo raditi, pokazali i da znamo upravljati. Mislim da je potpuno jasno svima koji nas poznaju da zato imamo jako veliku volju. I ono što je jednako bitno, zato imamo i ljubav za ovaj grad.
Mislim da smo pokazali da odlazeći u neke Zagrebe ili neke druge gradove, Osijek nismo zaboravili i da smo spremni vratiti se nazad i preuzeti upravljanje ovim gradom. Svoj najuži tim pod sloganom Buđenje predstavio je Mostovom prigodom, dok će kroz naredno razdoblje intenzivno predstavljati svoj program i rješenja za detektirane probleme. U Budrovci je na nedjelju bilo. Naziv je tradicionalne kulturno-umjetničke i folklorne manifestacije koja je po 22. put održana u tom živopisnom selu Đakovštine. U sklopu manifestacije otvorena je izložba Treća likovna kolonija, čemu je nazočio i župan Osječko-baranjski Vladimir Šišagić. Uvod u glavnu priredbu tradicionalne 22. manifestacije u Budrovci na nedjelju bilu bilo je svečano otvorenje Treće likovne kolonije, priredbe koje kulturno obogaćuje ovo događanje koje se pobičaju održava tjedan dana nakon Uskrsa. Na ovogodišnjoj likovnoj koloniji izloženo je 25 dijela s različitim narodnim motivima. Otvorenje izložbe nastalih radova likovne kolonije Bulik, koju je organizirala osnovna škola Budrovci. Znači, treća kolonija, treća izložba, umjetnici koji su napravili ove slike su umjetnici Đakovštine, umjetnici prijatelji Slavonskog Broda i umjetnici Đakovačkog Josipovca. Zapravo vidimo sjajne slike. 25 je ovdje slika, fotografija koji su napravili i akademski umjetnici, likovnjaci, ali i učenici osnovne škole gdje je zapravo natjecanje ovo i provedeno. Preostaje mi čestitati zaista jer ovo su prekrasne slike, ali vidim i u Budrovcima da je naišlo i na odobravanje i na oduševljenje. Nakon likovne kolonije, Budrovčani i njihovi brojni gosti preselili su se u veliku salu društvenog doma u kojoj je organizaciji Lokalno kulturno-umjetničkog društva Šokadija održana glavna priredba 22. izdanja u Budrovci na nedjelju bilu. Ovogodišnje izdanje sjajno se uklopilo u dvodnevnu akciju 9. dani vina, turizma i cikloturizma Osječko-baranjske županije u Đakovu i Đakovštini. Po 22. puta folklorna manifestacija u Budrovci na nedjelju bilu. Imamo program koji se sastoji od tri dijela. U sklopu manifestacije 15. smotra pučkog crkvenog pjevanja, otvaranje izložbe Budrovačke likovne kolonije koja je bila prije dva tjedna i kao završni čin ovaj folklorni dio gdje će se predstaviti četiri kulturno-umjetnička društva i tri pjevačke skupine. Predstavite u kakvim crtama vaš kut? Pa, kut Šokade u Budrovci je osnovan i djeluje od 1983. godine. U svom sastavu ima mlađu, srednju i odraslu folklornu skupinu, ima skupinu pučkog crkvenog pjevanja i tamburašku školu. Nastavlja se tradicija po 22. puta u Budrovci na nedjelju bilu. Manifestacija koja se svaki puta odvija na Mladi Uskrs, a zapravo njeguje običaje sudionika koji dolaze iz razno raznih krajeva Osječko-baranjske županije pa i šire i pokazuju te običaje na starinski način, donose iz svoga kraja, naravno uz folklor, uz pjesmu, uz narodne običaje, ples. Nakon raspjevane i rasplasane nedjelje bile, svi žitelji Budrovaca i njihovi gosti moći će razgledati Treću likovnu koloniju u naredna dva tjedna. Osječki gimnastički reprezentativac Robert Seligman osvojio je četvrto mjesto na konju s hvateljkama na europskom prvenstvu održanom proteklog tjedna u rumunjskom Kluju. Seligman je u finalu nastupio kao posljednji, ali je previše kalkulirao. Iz vježbe izbacio jedan planiran element, te je na kraju s ocjenom 14.766 završio na četvrtom mjestu. Bilo je ovo već četvrto Seligmanovo osvajanje četvrtog mjesta od ukupno 7 nastupa koliko je zabilježio u svojoj dosadašnjoj karijeri na europskim prvenstvima. Zlatnu medalju na konju s hvateljkama osvojio je u rumunjskoj ruski vježbač Beljavski ispred najvećeg favorita Mađara Berkija. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vrijeme uz mogućnost za malo mjestimične kiše. Širom zemlje će biti vjetrovito uz umjeren jugozapadni vjetar. Biće iznad prosječno toplo s temperaturama zraka koje će se tijekom jutra kretati između 4 i 9 Celzijevih. U najtoplijem dijelu dana u kopnenim se predjelima očekuje i do 22 stupnja. Bilo bi to sve u ovome izdanju Dnevnika. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak dana.